ovako je to kod našeg emira u Prijedoru. Naš Sanel Filipović, Harun Horić, Fahro naš legenda, Lonić, Haris Kaltak, Jasmin Šiljedić, Hamić i naš Elvedin Muhić. Sve kralj do kralja. Svira sedam harmonika, a druge tri tamo čekaju. A ovdje je naš Edo legendarni, koji ima, koliko ima sad harmonika? Ne znam. Znaš, otprilike. Otprilike. 60. Koliko si mu najviše? Bilo bi 100. 100? Svaka ti čast. Ha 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 ha!